Jesen je i dalje prepuna događanja, pa evo nekoliko prijedloga gdje narednih dana možete uživati u dobroj hrani i dobroj zabavi. U Zadru jučer započelo 5. izdanje Meet Me festivala, gdje će posjetitelji moći kušati razne mesne delicije lokalnih ugostitelja. Festival će pratiti razni cooking showovi, edukativne radionice i bogat zabavni program. Ovog vikenda će u Lovranu sve mirisati po pečenim kestenima, a na već tradicionalnoj lovranskoj marunadi bit će i raznih slatkih i slanih specijaliteta od kestena. Do sljedećeg tjedna i nove emisije. Lijep pozdrav!